i novo izabrani predsjednik, gospodin Jakov Milatović, kojem ovom prigodom čestitam na izboru i nadam se da će sve ovo što čitam u medijima, a tiče se europskog puta i euroatlantskih integracija, da će se držati toga puta. Međutim, što je tema tiskovne konferencije, moram ukazati na činjenice koje se nalaze u podlozi tog umivenog lica, tog školovanog mladog čovjeka od strane inozemnih centara moći i ukazati na ono što je Domovinski pokret ukazivao Vladi Republike Hrvatske prije otprilike godinu i pol kroz istupe i nastupe naše kolege gospodina Ante Prkačina, gdje smo ukazivali na loše procese koji nam se događaju u neposrednom susjedstvu ovdje, u ovom slučaju u Crnoj Gori. Ono na što smo ukazivali, na što ukazujemo, da je u svim ovim procesima u Crnoj Gori, uz strane centre moći, veliku ulogu ima i odigrava Srpska pravoslavna crkva. Da je Vlada Republike Hrvatske bila spremna uhvatiti se u koštac sa tim problemom, da su bili u stanju raščistiti tu dilemu o autokefalnosti i načinima prijave, odnosno nelegalnosti djelovanja SPC-a na području Hrvatske, u značajnoj mjeri bi ova grana priče u Crnoj Gori bila oslabljena. Nažalost, nisu nas poslušali, danas imamo ono što imamo u Crnoj Gori, a hrvatskom narodu, svim hrvatskim građanima, vama iz medija, moram prokazati otprilike što se događa zapravo ispod ovih umivenih događaja, scena i lica. Imate situaciju, ja ću ih kroz nekoliko primjera pokazati i razotkriti realnost, što se realno događa. Najrecentnije je da imate proslavu, kako ste sami svjedočili i pitali netom izabranog predsjednika Crne Gore, o pjesmama, o uzvicima "Ovo je Srbija", o tri prsta u zraku i srpskim zastavama. Naravno, cijelo ovo vrijeme da je imao podršku i SPC-a i Četničkog pokreta i notornog Vojislava Šešelja. Njegovo objašnjenje već u startu baca određenu sjenu na njegov naoko idealan životopis. Njegovo objašnjenje tih događaja i u odgovoru vama iz hrvatskih medija, da svatko u tim događajima vidi ono što želi vidjeti, da je on vidio jednu suverenu pobjedu i da je sve zapravo tu čisto kao suza, vam odmah govori i aludira na neke situacije koje smo mi u Hrvatskoj, kojih smo se nagledali, a to je da kad se događa četnički dernek i kad se protežira velikosrpska hegemonija, da se na to odmahuje rukom sa stavom, pa to nije ništa bitno, pa to su tamo nekakva događanja koja ne trebaju uzimati pozornost. Otprilike već vidimo pripremu te situacije i ništa dobro zapravo što se sprema Hrvatskoj.